Članovi taekwondo kluba Vinkovci vratili su se sa prvenstva Hrvatske održanog u Puli sa čak 18 odličja, 7 zlatnih, 7 srebrnih i 4 brončane medalje. Stajanja nema na treninzima radno i nakon velikih rezultata. Pa obzirom na ove nepogode koje smo zadesli ove zadnje dvije godine, dosta dobro smo odradili cijeli turnir. Ja sam se iznenadio da ćemo uzeti toliko medalja, nisam ni očekivao, obzirom da je bilo i oslabljeno prvenstvo 250 natjecatelja, bilo je 17 klubova. Sam uspjeh je dobar, sve ukupno smo 6. mjesto osvojili. Ove sezone smo se pojačali sa Lukom Klausenom Nikolićem iz Norveške, Norvežan koji je uzeo 1. mjesto u formama i 3. u borbama, jer još ne prilagodio se na naš sistem borbe. Tako da je sve skupa natjecanje bilo jako dobro, ja sam baš zadovoljan. Uz Ivicu Zupkovića uz mlade sportaše su bili još Matej Kovač i Marina Andabak. 16. je godina tek, nastupima se ispriječila ozljeda. Zbog svoje ozljede zglobova sam ovo natjecanje provela kao pomoćni trener i pomagala svom klubu, a nadam se da ću na iduće natjecanje, tj. Na europsko prvenstvo, otići kao natjecatelj. I ponoviti uspjehe svojih prijatelja iz kluba. Za 2 od ukupno 18 odličja i to 2 zlata pobrinula se Mihajla Barišić. Ante je dodao još jedno. U početku sam se malo uplašila, ali kad uđeš u ring, više se ne bojiš. Borio sam se 2 runde, pobjedio, prvo mjesto bio i osvojio zlatu medalju. Da. A bit će ih još, u to ni ne sumnjamo. Pobliže o klubu, aktivnostima i rezultatima razgovarat ćemo sa trenerom Ivicom Zupkovićem i predsjednikom Markom Andabakom u sljedećem izdanju Fair Playa. Vikend pred nama donosi 21. kolo 3. Hrvatske nogometne lige Regija Istok. 3 predstavnika Vukovarsko-srijemske županije imat će ulogu domaćina i 1 gosta. Vukovar, inače i lider prvenstva, dočekuje sastav Slavonca iz Bukovlja. Bedemu stiže Čepin, Graničaru gosti iz Đakova, igrači Vutek Sloge putuju u Kutjevo. Na samom vrhu, podsjetimo, velika gužva. Vukovar je prvi s 49 bodova, Zrinski ima 48, Belišće 47. Nastavlja se borba za naslov, ali i ostanak. Naški je posljednji s 13 bodova, tek jedan više ima Slavonac, 5 više Vutek Sloga.